Dok u Hrvatskoj zbog visokog tečaja građani plaćaju prevelike mjesečne kreditne rate, zanimljivo je da su bankama švicarske kamatne stope negativne, što znači da klijenti moraju praktički plaćati bankama čuvanje novca. Takvi problemi sigurno se ne smiješe članovima udruge Franak. Možemo reći da je konverzija napokon lagano krenula naprijed. Znači, Hypo banka koja nam je bila problem cijelo vrijeme jer nisu htjeli izmijeniti sporni dio aneksa vezan za odluku Ustavnog suda i tako osporavanje tog zakona. Na kraju su ipak popustili, izbacili su članak u cijelosti. Još su i neke druge male modifikacije napravili, prilagodili ga još malo bolje zakonu. Generalno smo neodređeni, nismo zadovoljni baš sa takvim aneksom. Iako nije najpovoljnije rješenje, aneks kao takav je prihvatljiv jer, kako kažu, teško da će bolje od toga ići. Ostale banke krenule su u provedbu konverzije, ali nezadovoljavajućom brzinom za korisnike kojima je svaki dan bitan i koji čekaju da se sve što prije završi ne bili u miru nastavili sa svojim životom. Tu ima jedna novitata koja, mislim, nije ona novitata koja se vuče kroz medije, a to je da će koncem mjeseca isteći zaštićeni tečaj. I on je kao takav godinu dana bio na snazi, možemo reći hvala vladi Zorana Milanovića što se nam na taj način zašao susret, međutim to sad izlazi. Po riječima našeg sugovornika, za sada su samo dvije banke najavile produljenje zaštićenog tečaja do kraja ožujka. Većina banaka još se nije oglasila na tu temu, dok je iz Hypo banke, s kojom najviše sporova i vode, najavljeno da se već krajem siječnja može očekivati obračunavanje po realnom tečaju i rast rata između 10 i 15%. Vezano za Hrvatsku narodnu banku, moramo još jednom reći otvoreno da je to jedna skupina uhljeba koja apsolutno ništa ne radi u ime naroda i za narod koga bi oni trebali predstavljati kao monetarna neovisna vlast. Znači, apsolutno nisu ništa uradili po pitanju kamatnih stopa i dostave podataka nama kao udruzi i naravno svim ljudima, klijentima pojedinačno koji su te podatke od njih zatražili. Nedostajući sporni podaci tiču se kamatnih stopa kredita u eurima iz razdoblja kad su problematični krediti u francima odobreni. HNB tvrdi da posjeduje podatke o kamatnim stopama tek od kraja 2011. dok je s druge strane udruga Franak došla u posjed dvije odluke HNB-a iz 2003. i iz 2006. o obavezi dostavljanja izvješća o kamatnim stopama. Mali broj takvih kredita u tom razdoblju i nedostatak javnih podataka pogodovao je bankama da kamatne stope prilagode prema svojim internim podacima. Tim postupkom nepravedno su smanjili pretplatu građanima, a oni s kreditima iz 2004. i 2005. su čak u potplati, te se od njih potražuju dodatne uplate što ne odgovara istini, tvrde iz udruge. Mislim da je HNB još jednom skroz podbacio u svojom ustavnom zadaći, a to bi trebala biti zaštita građana Republike Hrvatske. Prijave udruge Franak djelomično su urodile plodom. Povjerenica za informiranje dostavila je udruzi Franak u studenom 2015. odluku kojom su uvaženi navodi žalbe. Utvrđena je HNB-ova povreda zakona o pravu na pristup informacijama, te HNB-ovo nepostupanje po zakonu kada je odbio dostaviti zatražene podatke o kamatnim stopama. Reakcija HNB-a bila je uklanjanje spornih točaka iz već spomenutog aneksa ugovora. Iz udruge poručuju da ne odustaju od borbe za pravo na informacije, te da jedva čekaju informiranje vlade ne bi li još jednom vratili povlašteni tečaj i omogućili svojim članovima život nakon kredita.